Dobar dan, poštovane gledateljice i gledatelji. Dobrodošli u TV Repliku. Drago mi je što ste danas s nama, drago mi je što nas pratite i uistinu se veselimo svakom vašem pozivu, vašem mišljenju, vašem razmišljenju i naravno vašim stavima. Evo, dragi gledateljice i gledatelji, od ponedjeljka do četvrtka razgovaramo o aktualnim društveno-političkim pitanjima. Nadam se da će barem jedna tema i u ovom tjednu biti po guštu vama. Nekima će možda sve teme biti zanimljive, nekima možda dvije od četiri ovotjedne emisije, ali vidjet ćemo naravno što ćete nam reći vezano za ovu našu današnju temu, jer u konačnici već je svima dobro poznato u Hrvatskoj i vrapci na granama već znaju da bez zapošljavanja stranih radnika teško da bi naši poslodavci mogli opstati na tržištu i zapravo trenutno sa ovakvom postojećom radnom snagom je činjenica da naši poslodavci ne mogu udovoljiti potrebama tržišta rada. Činjenica je i ta da zapravo je sam vladin podatak naveden u nacrtu prijedloga zakona o izmjenama i dopunama zakona o strancima da je u prvih 7 mjeseci 2024. godine izdano 131.879 dozvola za boravak i rad. U cijeloj prošloj godini je izdano 172.499, a 2022. 124.121 dozvola za strane državljane. To su naravno strani državljani u prvom redu iz trećih zemalja. Činjenica je da je taj trend potrebe za stranim radnicima doveo do toga i da kreću izmjene zakona o strancima koje je Vlada Republike Hrvatske ove godine 3. listopada uputila u raspravu. Naravno, ta rasprava je za početak privukla pozornost poslodavaca, jer svaki poslodavac želi ipak što je bolje moguće proći, što manje naravno dati državi, pa naći nekakvu mogućnost kako bi se taj poslodavac mogao lakše ogrebati i da naravno više ostane toj tvrtki. Što je sasvim legitimno kada si na tržištu, boriš se za svaki cent kako bi ti ostao na računu tvrtke. Ali mi vas, dragi gledateljice i gledatelji, pitamo nešto drugo, ono što se svih nas zapravo tiče, jer svi mi moramo zadovoljiti nekakve norme da bi, na primjer, radili. Evo, na primjer, ako se želiš zaposliti u nekim državnim tvrtkama, nisi naravno strani državljanin, trebaš donijeti potvrdu da nisi kažnjavan, potvrdu jednostavno da se protiv tebe ne vodi nikakav ni kazneni, ni prekršajni postupak. To ne znam je li baš to tako i za te strane radnike, a i u konačnici nisam siguran kakvu to potvrdu može donijeti, na primjer, neki čovjek tamo iz Indije, neki čovjek iz Bangladeša, neki čovjek iz Nepala. I u konačnici pitanje je jesu li te uopće potvrde prave potvrde ili su možda napravljene eto ovako. Mi vas zapravo danas pitamo ono što je jako važno, drage gledateljice i gledatelji, a to je treba li povećati provjere stranih radnika pri zapošljavanju u Republici Hrvatskoj. Pa idemo na prvi poziv. Halo, halo. Dobar dan. Dobar dan, poštovanje, lijepi pozdrav. Poštovanje i vama i pozdrav. Evo vidite ovo prvo što ste rekli, da poslodavci nemaju kod nas radnika. To nije istina. Evo jedan poslodavac iz Našica prije par dana otpustio je svoje 3 radnice da bi zaposlio 3 Ukrajinke. Ja mogu reći i firmu, mogu sve, ali neko ostane. Ako bez firme bez firme možemo pričati, ali to je strašno. Da, to kažem, neću reći. Znači da nije u pitanju, nego u pitanju nešto drugo. E da li država financira to što zapošljava se druge radnice, pa da on otpusti naše koji pričaju naše, da bi zaposlio 3 Ukrajinke. Nešto ima u redu. A vi ako ste višak radnika, onda ne možete zaposliti jedno određeno vrijeme. Nego one su otišle, sutra dan su došle 3 Ukrajinke. Znači to je čista laž da nema naših radnika. Znači, naše radnice moraju ići van. Što se tiče toga, što se tiče ovo drugo vaše pitanje, što ste rekli, da li se provjerava sigurnost. Ma nisu nama problem ti radnici što dolaze legalno. Ipak je to neko provjerio koliko toliko. I nije se do sada desilo niko da je napravio nešto tako koji izlazi. Nego ovi ilegalni koji prelaze i to je... Pa nije, ali vidite, evo, mi smo na primjer imamo, evo, ja sam i gledao snimku masovne tučnjave ispred jednog restorana brze prehrane u Zagrebu. To se dogodilo sinoć. Masovno su se zapravo tukli strani državljani. Ja sad ne znam što je zapravo s njima. Tko tu, mislim,
Nije baš da se ništa ne događa. Pa ima ljudi, ljudi su u strahu, neki govore da im se dobacuje, da im je ovo, da im je ono. Pa, a odgovora o ponašanju prema njima mi baš i nemamo nešto pretjerano u hrvatskom javnom prostoru. Ima to izgaznika i bit će. Međutim, veći će problem biti njihova djeca kad ostanu ovdje. Druga i treća generacija. Pa pogledajte vi u Francuskoj i drugim zemljama. Nisu ti ljudi koji su došli, oni se čuvaju koliko toliko da ne budu prograni. Neka dobiju državljanstvo i dobiju djecu tude. Ja sam jučer slušao jednu emisiju, nije važno na kojoj, da mnogi radnici dovode svoje porodice iz tih trećih zemalja. Mm-hmm. Znači, to je problem će biti za nekoliko godina kad ti dobiju papire i kad postanu Hrvatski, kad ne budu više mogli istjerati iz Hrvatske. E, ta druga i treća generacija su opasnije od ovih prvi. To se dešava u Francuskoj, to se dešava u svim ovim zemljama. Znači, treća i četvrta generacija, tak. E, to će biti problem za Hrvatsku, a Hrvatska sve čini da naši radnici dobiju otkaz da bi zaposli strani. Doviđenja i hvala. Doviđenja, hvala vam, naravno, ugodan vam ostatak dana. Naravno, dragi gledateljice i gledatelji, ne trebamo biti isključivi, ne trebamo nikoga mrziti, osuđivati s obzirom na vjeru, boju kože, naciju ili bilo što slično, ali moramo biti iskreni da jednostavno neke stvari koje se događaju u Hrvatskoj nisu baš svima najjasnije. Naravno, svi ti ljudi imaju svoje navike, imaju svoju kulturu iz koje oni dolaze. Pitanje je li netko te ljude zapravo, u konačnici ono na što stavljamo i naglasak, provjerio kada su došli, kako je, lako za njih garantira nekakva tu agencija, neki JDO ili DO tvrtka iz Hrvatske, ok, kako ti znaš, je li taj čovjek počinio nešto tamo u nekoj zemlji? Halo, halo. Dobar dan. Dobar dan, poštovanje, izvolite. Pa nećemo mi imati problema sa ovom sirotinjom koja dolazi, tražiš posao, doista, recimo Filipinci. Od njih nećemo imati, ali bolje i oni nego neki tu bliže da dođu. Mm-hmm. Zbog vjere. Oni su katolici. I to onda, ne znam. Dosta su miroljubivi, a sad ove druge, ne znam, a to neko rukovodi s njima, znate. Da, daš tamo 200 eura pa se ljudi potuku do svete vode. Pa potuku se i ovi isto, nije da se ovi ne potuku, mislim. Da, gledala sam. Evo, kada se potuku Bad Blue Boysi i Hajdukovci, to je Torcida, odmah vrište sve naslovnice. Evo, potukli su se ovi jučer, pa niko ništa, mislim. Bad Blue Boysi, Torcida. Pa zašto, evo, njima nisu dali pozornosti kao, evo, ovima masovna tučnjava u Zagrebu gdje su se potukli dostavljači? Iz ove bolnice vozili one male palčiće, to ništa. Samo kad pa da, ali evo, kad se potuku hrvatski državljani, nikom ništa. Gleda se Hrvatima, neće se gledati ovim tamo podobrancima. Pa evo, to ovim, je... Kužite, zbunili ste me s tim. Da, ali evo, možda se to htjelo prošutiti, ali ta vijest je objavljena na nekim portalima tek u ponoći, 17 minuta. Ma vidite, daju oni ovaj, malo onako, pa ti onda ideš, tražiš, zagolicaju te. Ali ovaj, ne, ja sam, eto, rađe za ove radnike, pa šta su oni iz, otkud, ono, Bangladeš, pa šta uopće su dobri ljudi? Pa niko nije rekao da je, pa vidite, svatko je dobar, nećemo mi nikog osuđivati, je li to netko katolik, musliman, nevažno je. Ne, ja nevažno je li to netko, znači netko ako je kriminalac, on je kriminalac, nema tu vjere. Vidite, pa nema tu vjere ako je netko kriminalac, pa nećemo sad reći da su katolici dobri, a muslimani nisu. Joj, nemojte me stavljati u neke ladice gdje nisam rekla. Pa da, ali zašto bi sad Filipinci bili bolji od ovih iz Indije? Pa zato što su katolici, što su miroljubivi, što ne traže ovaj rodi u Vukovaru pa se vrati u Srbiju da ima ovaj rođen više djece ovih Srba rođenih Mhm. Dobro, ja, hvala vam i ugodan vam ostatak dana i doviđenja. Idemo na sljedeći poziv. Halo, halo. Evo, molit ću gledatelj ili gledateljicu da nas nazovete ponovno i naravno, kao i uvijek, bit ću vrlo iskren. To što je netko katolik ili pravoslavac ili musliman ili židov ne znači da je dobar čovjek. Znači, to je prva i osnovna stvar. Znači, to što je netko neke vjerske pripadnosti, to opet ne znači da ta osoba nije sklona nekakvim kaznenim ili prekršajnim djelima. To ne znači da je zato što je netko vjernik aboliran od toga da bude, na primjer, pedofil. Mislim, budimo iskreni, svi imamo djecu, vidimo sve, nitko od nas nije lud, samo što se ljudi pitaju kakvo je postupanje prema tim ljudima. Kad oni naprave nešto što, na primjer, mi napravimo, za koje se zna tko smo i što smo. Halo, halo. Dobar dan. Dobar dan, poštovanje, izvolite. Pa, Filipe, treba povećati provjeru stranih radnika. Jer ako
službeno popromakne samo jedna osoba koja nema dobre namjere, bit će velikih problema. A naše službe, mnoge službe radu ofrnje, znate, mnoge. Dođete na obični šlater pa sve dalje. Ja mislim da prvo treba zaposliti naših 120 tisuća ljudi ili promijeniti zakon da oni moraju raditi, a ne dobivaju, dobivaju ovaj zdravstvenu skrb, naknadu, nego i treba zaposliti 120 tisuća tih ljudi koji su na zavodu, da bude nula i onda, onda ovaj, uvoziti te strane ljude. Da mi imamo ljudi na... Ja, vidite ovo, sad čak ni nemamo toliko nezaposlenih. Znate koji nam je podatak s današnjim danom? Evo, i mene iznenadilo. S današnjim danom statistika 86.074 nezaposlenih hrvatskih državljana. Filipe, to je previše. To je previše. 86.000 odbiti ovih koji su došli. Mi trebamo zaposliti, vlada treba promijeniti zakon, mijenja zakone svaki dan. Da oni se zaposle, ne davati zdravstveno osiguranje, davati naknadu ovo ono i rade na crno. Država ne funkcionira, država ništa. Kako ova vlada uopće radi, nije mi jasno, ona ništa. Pa ova vlada je meni smiješna. Evo, vi znate, na primjer, evo, pitanje, ste vi čuli, ja sam vidio u Zagrebu, kad sam bio, ono, voze uglavnom strani državljani te taksije, pa ja ne znam kakve su to vozačke dozvole, nekakve, navodno im je netko izdao nekakve kartončiće da imaju pravo voziti u Hrvatskoj. To je totalna liberalizacija, pa vidite, vi ste sami rekli, ovo što je malo prije rekao, da službe ne rade svoj posao. Pa to vozi kogo hoće i bez vozačke, bilo šta, u problemi u prometu, vamo, tamo, nikome ništa. Pa službe ne rade svoj posao, o tome se radi. To je totalna anarhija. Pa šta, o čemu se tu radi? Kaže vam, treba mijenjati zakone, država tu ima hiperinflaciju zakona, mijenja svaki dan ono što ne treba. Nije pila tamo kad, na primjer, evo što se tiče psa, samo ću to reći, tamo su rekli da treba mijenjati zakon, da ako ima nekog psa, da treba ko živi u zgradama plaćati, kaže, to su sve njihovi ljubimčani, kažu, svi se hvale, su to njihovi članovi obitelj, pa onda se povukla. Pa zašto nije uvela da svak plaća na tog psa ovaj, vodu i sve ostalo ko žive u zgradi? Ništa. Voda sve, na primjer, tamo opasne, bez brnjice, nikom ništa. Pitajte malo, otvijete neku emisiju to, Filipe, koliko je kazni zbog toga napisano? Nula. Pa država ne uopće ne funkcionira. Pa mi uvijek hoće li ići dva, tamo neće ova časnika. Pa koga to briga će li ići neće? Pa kome briga to? Pa kome briga? Pa rješavaju ove stvari koji neko svako malo pas napadne čovka i nikome ništa. Pa se malo zataška i ništa. Pa gdje su ti zakoni? Ti koji čovjeka malog diraju, šta mene briga, hoće ići ova dva časnika ili neće? Pa šta me briga? To je bitno Plenkoviću, meni nije. Bog. Evo, Bog i vama, naravno i pozdrav i ugodan. Sad gledam, idemo na sljedeći poziv. Halo, halo. Halo. Filipe, dobar dan. O, dobar dan, poštovanje. Lijepo vrijeme. Pa nije loše, ja bi da tako i ostane. Dobro, dobro. Ovako, reći ću ti moj primjer. Kad sam se ja zapošljavala, ostala sam u Uljaniku na čekanju. Morali smo čekati, ja čekam 6 mjeseci i pružila mi se prilika da idem u Italiju. Ja sam završila školu za komercijalista. Morala sam se prijaviti u Questuru u Rijeci da bi se odjavila odavde, da nisam kažnjena, da ovo, da ono, da nemam oružje, da sam zdrava, i prijaviti se u Trevizu ili Veneciji, jer sam radila u toj zoni. A u Rijeci u konzulatu, da bi oni odobrili i potvrdili da ja nisam kažnjena, da je sve u redu sa mnom i sve, onda nisam ja tražila moj posao kao komercijalista u Italiji, ja sam tražila samo da dobijem posao, i zaposlila sam se u jednu fabriku od pašte. I radila sam u fabrici u tjestenini Barilla, Rigo Barilla. Evo, nikakvi dokumenti drugi nisu trebali. To je sve poslije išlo. Da, ali vi realno kad pogledate, ok, Italija, Hrvatska, to je srodno. Ali evo, kad pogledamo ljudi koji dolaze iz ovih trećih zemalja, Bangladeš, Indija, Nepal, to su istine jako daleke zemlje. Mislite li da bi mi trebali imati nekakve alate provjere, osim garancije nekakve tvrtke iz Hrvatske ili tamo tvrtke iz Nepala, Bangladeša, za te ljude? Mislim, mi ne znamo tko su ti ljudi. Tamo je ambasada i naša ambasada. I oni moraju kontaktirati. Moraš donijeti papire da nisi kažnjen, da nisi ništa. Meni je jasno da je tu Italija, ali tako je za Njemačku, za
Švicarsku, za bilo koju zemlju, ti moraš donijeti papire da nisi kažnjen. A ovi što dolaze, jadni, ja sam jadna kad sam otišla ča, ovdje nije bilo poslata, posla rat, šta da čekam, muž na ratištu, sin u vojsci i kamo. I morala sam i ja. Ali kažem ti, nikako to nije. Oni dolaze ovdje bez škole, a naši konobari i kuhari moraju imati školu, moraju imati sve, a njihovi se zapotljavaju bez škole. Pa nije, pa imaju i oni školu isto i njima piše da imaju školu, ali sad je pitanje, je li to, mislim, škola, ne znam. Pa to ti hoću reći, kolike konobarice rade i kuharice i sobarice, ne znaju krevet napraviti, ne znaju, jer ne znaju napraviti. Tako i ja, ja nisam u Italiji radila, tražila komercijalista, bilo koji posao. Mm. I ja sam radila u fabrike od pašte. Kažem ti, to mora biti provjereno, ako ne, ništa, a naši se neću zapošljavati jer... Dođu oni sa manje novaca i manje ću platiti njega, isto će napraviti posao. Ali nema školu koji naši dečki i cure i to. Nemaju škole za konobara, kuhara. Pa gledajte, imaju oni na papiru te škole. Ali nama je sporna, na primjer, diploma od nekoga iz BiH ili iz Srbije, ali nije nam sporna diploma od nekoga iz Bangladeša. Mislim, i to su isto kontradiktorne stvari. Ponog, barem u BiH možeš lakše provjeriti, za razliku od ovog iz Bangladeša. Jeste. Kog ćeš nazvat Bangladeš i šta, mislim, tko zna, mislim... To sve ambasade radi. Ma da, baš oni stignu. Koliko njih radi? Dvoje? Ma dajte, pa to je nerealno. Pa to oni ne mogu napraviti. Sve je meni to jasno. A to oni ne mogu. To oni da hoće, oni ne stignu to napraviti. Ne mogu provjeriti. A kako su provjerili mene? Ma vas. Italija. Pa idi u Njemačku i tebe će ju provjeriti. Tebe će isto. Da, ali ja dolazim iz Hrvatske, članice Europske unije, ne iz treće zemlje. Okej, idi. A puno je drugačije dolaziti iz Hrvatske ili negdje ići, ili pa evo i u konačnici ovi što nam dolaze iz BiH i Srbije isto raditi nego li netko kad dolazi iz onih dalekih zemalja, mislim. Znaš šta, nemoj me krivo shvatiti, tamo većinom stvari je sve kupljeno. Ti ako ne položiš vozački ovdje 3-4 puta, ideš u Bosnu, plateš i ti ga imaš. Četo i neto. A zna, mislite da je, zar bi bili nekakvi Bangladeš i Nepal i Indije bolji od Bosne? Pa ja mislim da je Bosna, za razliku od njih, Dubaji. Jasno mi je. Kako ne? Ali takva je situacija. Žao Opa. Mi ih je, jer mi smo bježali od rata i oni bježe i... Ne bježi ovdje, nema ni rata kod njih tamo. Oni ljudi dolaze raditi novac i to je to. Eto. Okej, ali trebaju biti provjereni, barem zato. Barem zato trebaju biti provjereni. Provjereni, a ne doći ti od unuda sa 6-7 mobitela. Šta? Kako? Šta? Ne znam, i bez robe, iskrcat se u Italiju ili tu kod nas preko šuma i ovo i ono. Dođi s papirima, pa ne trebaš iti ni po šumi, ni respirat život, ni sa brodom, ni ništa. Tako je bilo. A tako je jedan put isto bilo. Bježali su sa brodovima iz Italije u Italiju, iz Hrvatske u Italiju i su ih strijeljali na sred mora. To je tako jedan put bilo. Mm-hmm. Morska struja te doveze, došao si u Dubrovnik, a trebao si preći iz Istre u Veneciju. Sve to tako jedan put bilo. Ali ti dođi s papirima, znači da si pošten, a ne si bježao. Da. U prvu zemlju koju dođeš van njihove, ta zemlja ti da, mora garantirati. Da, ma nije sporno što ljudi legalno dolaze, nego provjere tih stranih radnika. Ok, ljudi dolaze s dobrom namjerom, ali provjere. Vi se idite, evo zaposlite, evo ja sad namjerno reći, zaposlite se kao poštar, ne znam, u pošti, vi trebate donijeti potvrdu o nekažnjavanju. A je li takvu istu potvrdu treba donijeti i strani radnik? Evo, ja sad to pitam javno. Kako taj strani, znači hrvatski državljanin da bi se zaposlio u pošti, on mora donijeti potvrdu o nekažnjavanju, kako tu potvrdu donosi strani radnik? Kako? Da. Koji je to njemu nepalski sud, koji mu je to izdao potvrdu? Pa čekaj, znači ispada da će se Hrvat teže zaposliti negdje nego li strani državljanin. Tačno. O tome govorimo, znači...
Da, da, čak sam se morala i cijepiti da ne nosiš neku bolest preko i sve to. Dobro, to je bilo prije 25 godina, 27, ali sve je to procedura i to tako mora biti. Ako ne, nije u redu, za mene nije u redu, zašto sam ja morala, a sad ti dođeš tu, ne znam od kuda, dođi iz Srbije, iz Bosne, iz Makedonije, ti bez ništa dođeš i šta, nije u redu. To nije u redu. E, mislim da smo se sad na kraju shvatili. Hvala vam puno. Lijepi vam pozdrav i pozdrav Istri. Idemo na sljedeći poziv. Halo, halo. Halo, dobar dan. Dobar dan, poštovanje gospodin Bača, izvolite. Bača, Martingrad, Otok. Ja moram reći ko sam i što sam. Da, ja vas pozdrav vama i pozdrav gledateljima. Ovo će me koštati. Cijelo vrijeme sam bio spojen, ali nisam htio prikiniti, jer mi je došlo sad iz ovoga diskusije, jedna stvar mi nije jasna. Da li se priča o ovima, kako zovu, migrantima, ili se priča o stranim radnicima? Ne, strani radnici. Ja se držim stranih radnika. Strani radnici. E pa, ja sam to primetio sad u vašoj raspravi, ovo sad su ljudi brkaju. Znači, razgovaramo o stranim radnicima. Evo ovako, i vi možete sad izaći i naći popis, imamo 25.000 iz Srbije, iz Bosne, iz Makedonije, ne znam, iz Bugarske, i malo prije ste vi rekli, najsigurniji su ti radnici. Ja sam našao još lane na portalima iz tih krajeva. Ima radnici, hvale se, niko nas nije vrijeđao u Dalmaciji, Istri, nigdje, ni nacionalno, ništa, politike nema. Spremačice, spremaju hotele i šta govore, božićnicu kad su dobili. Pa nisu znali šta je sjelo je na račun, kaže, pa nisam znala šta je božićnica. I tako su zadovoljni. A dobro, ima jedan mali dio koji poslodavci... Dobro, a šta ćemo s ovim drugima sve? Okay. Nama je lagano provjeriti nekoga iz Srbije, iz Bosne, iz Makedonije. Pa ajmo mi malo da preispitamo prvo ja sam protivan da se iz ovih država gdje je ISIL raširen da otale dolazi. Nepalci to su narod, znamo ko su Nepal, onda Filipini. Filipinci, bez obzira, već opasan mi je Iran, Pakistan, mislim to znamo šta su Ali nije čak ni to, pazite, ali to ne može nekoga abolirati da ta osoba nije, evo u javnom prostoru možda nitko nije rekao to do sada. Evo ja ću reći, kako znamo da nije pedofil, kako znamo da nije bio silovatelj u svojoj domicilnoj zemlji? To može biti Hrvat i Poljak, nevažno je, ali mora biti to negdje evidentirano. Gdje je evidentirano? Kako znamo? Kako znamo? Kako znamo zašto se ne objave firme, agencije koje uvoze te radnike? Čekaj malo. Pa neki dan imam podatak, jel vi znate ko ima agenciju, jel može moj sin, ajde vi, jel možete vi uvozite radnik? Pa to uvoze tatini sinovi, ja znam ko, a znate i vi sigurno, samo nećemo javno iznositi. To je povlašteno, to je danas biznis. Neki se žele baviti s tim i bave se, ja se s tim ne želim baviti. Pa bave se zato što može, ja ne mogu, zato što ima privilegiju, pa pogledajte sve što se radi. Pa ne možeš, ja ne mogu doći do nečega, to je meni džabe, nemam političku pozadinu takvu, nije mi tata, vidli ste aferu, nakaze, sramota, ona je hrvatska, sramota, nakaze. Moj sin je vatrogasac, vaša generacija. Pa ali da kažem, agencija koja uvozi radnike, ona mora imati, on ima podatke, ona mora znati za čega je osposobljen taj radnik i na koje radno mjesto će ići. To ne može biti bez neke koordinacije, a ne da dođe pa da se okreće po Hrvatskoj, po Zagrebu ili što ja znam, da luta, razumijete ko ono što kažu, gluva kućka. Razumijete, on mora ići ciljano, onaj ko uvozi mora znati njegove kvalifikacije, njegove podatke, jer razumijete što hoću reći agencija, ne samo da uzimaju lovu, mislim, kažem sad, novac, jer znam ko uvozi, mislim, to je... Dobro, ma nije sad ni stvar to, nego kako provjeriti te ljude? Iz Bangladeša, Nepala, Indije. Kako znati da je to... Pa treba provjeriti te agencije koje uvoze. Pa njima nije u interesu. Pa oni će napraviti tu nama cirkus. Doveće bilo koga, doveće vam ISIL tu samo da zaradi novce. Kako, jel svaćate vi to? Pa ja svaćam, ja ne znam. Pa to su profiteri, pa pogledajte šta se dešava. Isto koji što se dešava.
Kad gledaš te portale u Srbiji, Hrvatska će napast Srbiju, ceo svijet protiv nje. Kad se gleda kod nas, zavađa jedni druge, razumijete, mislim, nepotrebno. U redu, ono treba, čuli, imali ste vi u petak, eno, gošću, pa vam je neke stvari objasnila, ali nepotrebno, narod se, kako bi rekao, narod se indoktrinira, razumijete, na nešto što ne stoji. Ja se ne bojim da će nas neko napast. Pa prije se bojim da bi nas mogli Rusi poslati onaj dron. Dobro, držimo se mi toga. Tako i komšiluka da će neko neće. Pa ne, sve je to povezano. Mislim, moramo paziti šta radimo. Evo toliko, meni su samo te agencije, one moraju biti odgovorne, njih treba kontrolirati koga oni, ko dolazi u Hrvatsku. A kad on dođe, onda je kasno. A ovi migranti, pa ne može... Ali opet da kontrolira agencija koja je tvrtka, koju zatvoriš, proglasiš stečaj, da se ona stavlja u kontrolu iznad države. Pa to država treba kontrolirati, njene institucije, mislim... Dobro, pa prvo onaj koga dovede ovamo, to treba tvrtka, a onda kad dođe moraš imati isprave da nisi kažnjavan i da imaš... Pa znam šta sam, šta je kod nas, uvjet da bi se zaposlio. Ali ne mora, evo toliko, ajde. Hvala vam puno. Lijep pozdrav, gospodin Bačić, doviđenje, idemo na sljedeći poziv. Halo, halo. Evo, molit ću gledatelji, da nas nazovete ponovno. Jer evo, dragi gledatelji, činjenica je ta da će se u Hrvatskoj do 2030. godine uz ovakav rast BDP-a kakav sada imamo, biti između 400 i 500 tisuća stranih radnika. I tada će već svaki četvrti radnik u Hrvatskoj biti strani državljanin, to je stranac. I to nisam rekao ja, ja to tepem, ja to ponavljam, već sam to stotinu puta rekao. To je bilo u prilogu Hrvatske udruge poslodavaca Fokus tjedna. Znači, evo vam konkretan znači izvor. Pa ako Hrvatska udruga poslodavaca je neozbiljna, onda mislim da nemamo o čemu više pričati u Hrvatskoj. Znači, HUP je ozbiljna organizacija i mislim da je mjerodavno ono što oni govore. Znači, pola milijuna do 2030. godine stranih radnika u Hrvatskoj. Halo, halo. Dobar dan, poštovanje vama, izvolite. Složio bi se sad s ovim, ili Baća Martin rekao iz Otoka. Da, sve što je rekao od prilike, to je to. Onaj ko uvozi strani radnike, njega ne zanima ko je on, šta je. On je uvezao i on ima svoj procenat, svoj profit i dalje, pa nek država vodi brigu ko je ko. Ne može on sad voditi, šta mene brige sad, je li on lopov bio u Indiji ili Pakistanu? Kako šta vas briga, bio lopov u Pakistanu? Mene zanima, ali on bio lopov u Pakistanu, šta će mi to? Pa država to provjeri. Pa da, ali kako to provjeriti? Ne znam ja, pa... Pa ne znam ni ja, zato i pitam, eto. Pa državne institucije su, da imaju, završu školu... Bo i šta sad, daj da budemo iskreni, šta to znači, jel netko završio školu? Pa koliko imate njih koji su na fakultetu učili engleski jezik, ne znaju beknut dvije rečenice sastaviti engleski? Pa ne znam, ima državne institucije, pa nek rješavaju, pa neće s tim to rješavati. Moje radno... Evo ja pitam nekom, ne znam kako, evo. Da, pa dobro, znaju državne institucije, znaju, ali ne moramo mi što svi znati. Nedavno je bilo... Zašto ne bi morali znati? Kad nas opterećuju se koje kakvim glupostima, čija žena ima ovakvu imovinsku karticu, koja ima ovo, pa zašto ne bi znali i to? Zašto mi ne bi znali kada pustimo djecu u park negdje, s kim se naše djece igraju? Pa država je se brinula da li ja imam džetu iz 87. godište, moju ženu da ja nju ne smijem voziti koja je rodila osmero. Milanka Opačić ima službenog vozača koji je kažnjavan zakonski zbog prijetnje smrti u ženi. Nikada nije on bio provjeren, Lazar šofer, nikad nije bio provjeren kako može u državnoj službi razbiti. Dobro, onda prije. Sada postoji, znači, nemoguće ne zna da je netko počinio nekako kazneno djelo ili nešto. Već je brinula o ženi Hrvatske koja je rodila osmero, zašto ima džetu koja država procijenila. A šta biste vi po pitanju provjere stranih radnika pri zapošljavanju? Evo, sad sam ti rekao, kako je Milanka Opačić zna da ja imam džetu? Znači, može se sve provjeriti. Joj, ne znam. A ne zna da njen vozač Lazar... Provjeriti u Hrvatskoj. Kako ćete vi provjeriti nekoga iz Indije? Evo. Da. Pa evo, sad sam ti rekao. Ako zna Milanka Opačić iz SDP-a, Srpkinja, da moja žena ima... Kakve veze ima, otkud, gdje je ona, ja ni ne znam gdje je ta gospođa. Pa onda može i to provjeriti kako je u Indiji. A ima vozača Lazara, pravomoćno kažnjen,
Voda. Ne znam to, ne znam, evo, stvarno ne znam. Evo, hvala vam i molim vas da se držimo teme. Tema je vrlo ozbiljna, ljudi moji. Do 2030. godine imat ćemo između 400 i 500 tisuća stranih radnika u Hrvatskoj. Ako to nije ozbiljno, okej, nek bude onda. Pa onda nek se ljudi tako, nek se sve događa kako se događa i dobro, eto, očito je to nevažno. Pa skrećemo stalno s teme. Ovo je vrlo jedna ozbiljna situacija u kojoj se svi nalazimo i kojoj svjedočimo sa našim očima. Halo, halo. Evo, molit ću gledatelji ili gledateljicu da nas nazovete ponovno. Pa evo, dragi gledateljice i gledatelji, neke teme jednostavno ne moraju biti. Mi se možemo stalno prepucavati. Ko je prije 30 godina napravio ovo? Ko je prije, čija je tajnica ovo? Ja ne znam to. Evo, ja stvarno to ne znam. I to nije tema. Tema je trebali povećati provjere stranih radnika pri zapošljavanju u Hrvatskoj. Tema se tiče svih nas. Halo, halo. Halo. Dobar dan, poštovanje, izvolite. Dobar dan. Lijepi pozdrav. Pa, strani radnici, danas sam bila kod nas u Retfalu u NTL-u i dođe mi trgovkinja i ja se okrenem Filipinka. Niti zna pročitati kod, niti zna šta ju pitam, niti zna izlagat. To sam sve ja sama napravila, pošto sam bivši trgovac. Bravo, i dođem na blagajnu i ja kažem, pa kako to vi zapošljavate, ona ne zna ništa. Ne zna ni dobar dan, ni doviđenja. Bravo. A ona meni kaže, gospođo draga, ona ima i stan i veću plaću nego ja, a naše trgovce su istjerali van. Evo ga. Stan, veća plaća i kaže, radi, kaže, opće nije prisutna u poslu, kaže, šta da joj ja pokažem, ne zna riječ naša. I sad pazite, svi naši mladi ljudi, stari ljudi koji su išli u školu za trgovca ispadaju budalaši. E, upravo... Čekajte, pa ajmo biti sad, ja sam čekao da netko navede konkretan primjer. Vi ste naveli. Ja sam se naslušao ovih primjera, ajme. Eto, a ja sam bivši trgovac, radila sam u OTP-u, moja firma je propala, ja sam sa 44 bila na ulici. Znači, mene sa 44 nije niko htio, a sada uvozimo radnike, gdje sam bila radno sposobna, da bi imala 325 eura mirovine. Pitam ja vas, gdje su moje godine radnog staža? Popapali, gospođo. Katastrofa, istjeramo radnike, dovedemo još mi blagajnica kaže ima stan, ima veću plaću od mene, a ne zna breknit. Pazite, elementarna stvar, ne zna hrvatski jezik. Ne zna reći dobar dan, doviđenja. Ali slušajte, kako sad kad dođe jedna stara žena, kako ona može njoj reći, e, ja ću tu jabuku, piše 96 ili Jonatan ili Ajdara. Nema pojma, gleda u mene ko tele. A ta stara žena ne zna ni koja je šifra, ni ništa, ja znam, jesam trgovac bila. A ona ne zna ni šifru. A moraš izvagati, nema pojma, gleda u mene ko tele. Gdje smo mi? Koja je to naša država? Ko to radi? Ko njih zapošljava? To je sramota, katastrofa. Filipe, puno vam hvala. Eto, ja sam vam konkretan primjer, današnji, jutrošnji primjer ispričala. Hvala vam puno, gospođo. Evo, to su primjere znanih i ja sam namjerno čekao da vi, evo, kažete, javite, vidimo ih svakodnevno, ali nije dobro. Idemo na sljedeći poziv. Halo, halo. Morat ću gledati gledateljicu da nas nazovete ponovno. Ali evo, dragi gledateljici i gledatelji, u svakom slučaju, to je nekakva tema očito od koje se izbjegava govoriti. Netko smatra da valjda se ovakve stvari događaju negdje tamo, ali činjenica je ta da valjda neki gledaju kako bi se riješili hrvatskih radnika, a neki valjda gledaju kako bi onda došli do drugih radnika. Naravno da su to stvari o kojima se treba voditi računa. Naravno da sam ja već, evo, od kad jesam u medijima pokušavao razgovarati o toj problematici koja je vrlo ozbiljna, nije nevažna, ali evo, znači dovode se u pitanje ljudima diplome iz Bosne i Srbije, a ne dovode se u pitanje diplome i svjedodžbe iz onih tamo nekih dalekih zemalja, mislim. Ko tu koga? Halo, halo. Dobar dan, Ivica. Dobar dan, poštovanje gospodine Ivici, izvolite. Oče sam upao onoga grla antibiotika uzma. Ma, zapeta, moj Filip. U ovoj zemlji je sve nasađeno napako. Kad se ponižava domovinski rat, ljudi koji su izvan rat ponižavaju se, gade se. Bore se za LGB zajednice, bore se rukama i nogama za abortuse. Znači, kakva je to država, ko je vodi i kakvi je to narod? Filipe, Bog. Bog i vama, naravno, ugodan vam ostatak dana. Idemo na sljedeći poziv. Halo, halo. Dobar dan. Dobar dan, poštovanje, izvolite. Gospodine, na ovo pitanje, pa to se radi smišljeno, pa oni idu planski, pa oni dođu, gledao je jedan poznat
čovjek, snišli su kod autoputa i sve znaju kuće, kao da su tu rođeni. Pa to se radi slučajno. To se... Ne, ali ja govorim, gospođo, ovima legalno zaposlenima u Hrvatskoj. Ja ne govorim o migrantima, govorim o ovim radnicima koji su došli eto raditi u Hrvatsku. Govorim o njima. Ma tako i oni dođu isto. Pa ne treba ih zapošljavati. Naš narod se ponižava. Pa kako naši ljudi ne bi radili? Uvijek su bili vrijedni i radili. I sad na jednom Hrvati neće da rade. Pa to se zarađuje samo. I političari koji su poslušni, slušaju to sve, rade i ovi ljudi koji uvažaju to sve. Sve naš narod to ispaštava i plaća. I ja sam gledala jednu snimku, ima možda i 2 mjeseca, djeca su se potukla i ispalo je da su naša djeca napala njih, ali tog nije bilo na televiziji, niti se o tome pričalo. Evo i tako i masovna tučnjava isto u Zagrebu ispod fast food restorana. Radnici iz trećih zemalja svijeta su se potukli u Zagrebu, pa eto isto tako su, nema nigdje tu hrvatske djece. To nisam vidjela, nego sam prije gledala djecu. Pa gledajte, da se potukli Bad Blue Boys i Torcida, to bi već vrištale naslovnice, ali pošto se ovo kad se potuku strani radnici, je to ne, to se prikriva. Ima, čudan je naš narod, evo gledam te emisije i na YouTube-u i reprize, svašta, puno i ne vidi šta se događa, šta se radi. Evo, hvala. Ne zna više šta bi rekla, nije to dobro. Doviđenje. Navrano, doviđenje, ugodan nam ostatak dana, idemo na sljedeći poziv. Halo, halo. Dobar dan. Dobar dan, poštovanje, izvolite. Ja bih komentirala ovu gospođu prethodno što je rekla ko njih zapošljava. Pa zapošljava i oni kojima koristi, koji zarađuje na tim ljudima, ti zapošljava. Tako je. Hvala i Bog. Hvala i vama isto i doviđenja i Bog. Naravno, neke i firme, tako se priča, tako se govori, da dobiju i novce, eto, ako nekog zaposle od tih radnika, čak ih se nagradi. Pa kako to sve funkcionira, ja ne znam, ali evo, da neki razmišljaju o tome, možda se i motivira nekog istražnog novinara, pa neka lijepo malo prouči način na koji ti ljudi dolaze u Hrvatsku i zašto odjednom. Evo, ja na Veliku Gospu sam bio u Zagrebu, od Bana Josipa Jelačića do Željezničkog kolodvora, pa znači ja sam imao osjećaj kao da sam došao u neku zemlju trećeg svijeta. Znači to, evo, znači vi koji ste u Zagrebu, pratite nas jako dobro, znate što govorim. Ali evo, ako je to slika moje Hrvatske 21. stoljeća, ok, super, čestitam. Ja se samo nadam da svi ti ljudi, ako počine bilo kakvo kazneno ili prekršajno djelo, kao ja ili kao vi, da će jednako odgovarati za to. A ne... Eto, puj pik ne vrijedi, deportacija i on ode nekažnjeno gdje god hoće. Ne znam, evo, što u takvim situacijama, neka netko kaže. Halo, halo. Halo. Dobar dan, poštovanje, izvolite. Dobar dan, Filipe. Evo, ovako, moje iskustvo što se tiče tog vašeg pitanja, treba li povećati provjere stranih radnika i tako dalje. Pazite ovako, nekada sam ja radio u Švicarskoj. I prije nego što sam ušao u Švicarsku, ja sam morao, ne znam da li ste čuli, postavila je situacija kada ste morali vašu svjedodžbu o završnom ispitu priložiti, ali bio na njoj takozvani štambilj apostile. Ne, apostila, to da, žiga znači, apostile, da, znam. Tako je. Znači, ja sam morao, pošto sam završio ugostiteljsku školu u Tuzli, a inače sam iz Gunje rodom, dakle iz Hrvatske i Slavonije, moja supruga je morala otići u Tuzlu u sud i tamo tražiti, najprije u ugostiteljsku školu, tražiti svjedodžbu, prepis, pa je onda u sud išla na ovjeru. I onda su meni to Švicarci akceptirali, prihvatili to da sam ja kvalificirani radnik u ugostiteljstvu. Druga stvar, na ulazu u Švicarsku obavezno su vam oduzimali putovnicu, morali ste proći kroz ljekarski pregled, znači snimanje pluća obavezno, da bi se provjerilo vaše zdravstveno stanje. Pa bi onda, ako je to sve u redu, onda bi vam oni dali, vratili nazad putovnicu, išli ste kod svoga poslodavca. I sad šta je se dešavalo? Recimo, jedna sezona trajala je 4,5 mjeseca ili 9 mjeseci. Opet kad ste ulazili ponovo u Švicarsku, morali ste ponovo biti podvrgnuti tom ljekarskom pregledu da vidi se da li ste i dalje sačuvali, ne znam dalje, da li ste sposobni da obavljate posao. I eto, to je bilo recimo nekada, što možda ne bi bilo zgorega, vrijedio je taj režim i na svim
zračnim lukama, ne samo jer ja sam dolazio vlakom. Naravno. Da, znači bio je i zdravstveni pregled i kod nas je zdravstveni pregled, ali nadamo se da nije zdravstveni pregled, samo lupim ti pečat da si pregledan. Ne. Oduzmu vam putovnicu već, čuli ste za onaj tunel Simplon Express, tu je već sa talijanske strane vam uzmu putovnicu, Švicarci, švicarska policija i na prvom pograničnom mjestu Brig se zove, znači tamo morate čekati da odete u posebnu prostoriju za sve te radnike, strane radnike, morali ste ići snimiti pluća, čekati liječnika da dođe da očita nalaz i da vam onda on dadne ovjeri sa štambiljem da ste u redu što se toga tiče. E sad, kažem, to je vrijedilo i za ljude koji su putovali i dolazili avionom. Međutim, mislim da ne bi bilo možda zgorega da se tako nešto uvede kod nas, jer doista ti ljudi mogu donijeti razno razne bolesti, ne znam, bravo. A osim toga ova njihova ta validnost, te njihove svjedodžbe, ako je to zvanično taj apostil pečat, štambiljel, morao ga izdati nekakav nadležni organ u državi iz koje dolaze. Nije to mogao... I ako Hrvatska uopće ima bilo kakve sporazume s tim trećim zemljama? Pitanje je li mi imamo ikakve sporazume s tim zemljama? Međutim, sad bi te još zamolio, ako ima malo vremena, da ti objasnim jednu stvar. Ja imam čovjeka u susjedstvu koji je diplomirani magistar elektronike i računarstva. On je radio 10-15 godina u Dubaju, inače je završio fer u Zagrebu i magistrirao, dakle sve ima redovite dokumente, radio u tvrci Nokia Siemens. Da, i može sam brzo, samo recite o čem se radi. Imamo sljedeći poziv. On je došao u Osijek, kupio stan i on sad ne može u gradu Osijeku da nađe za sebe radno mjesto. Pazite, tvrtka Nokia Siemens nije kokošinjac, to je svjetska tvrtka. Da li je moguće da jedan tako visoko obrazovan stručnjak za svoj posao... To me čudi, u tom segmentu, koliko znam, na Zavodu za zapošljavanje trenutno ima nekoliko natječaja otvorenih. Jel ti inženjeri općenito su sad deficitarni i Software City i tako dalje traže redovito stvarno radnike koji imaju takve znanja. I sad apsurd da neka od tih agencija mu je poslala poruku o slobodnim radnim mjestima, pa njemu kao magistru elektronike i računarstva nude mjesto kuhara, skladište, radnika u skladištu i ne znam, uglavnom ta niže kvalificirana zanimanja. Mislim, ima tu i kod nas svakakih apsurda i možda su čak i neki natješaji raspisani, a unaprijed se već zna ko će biti. Hvala vam puno, lijepi vam pozdrav, naravno i ugodan vam ostatak dana. Idemo na sljedeći poziv. Halo. Halo, dobro večer. Pri telefonu Ivica Beširović, Stranka umirovljenika. Poštovanje gospodine Ivice, lijep pozdrav, evo da čujemo šta kažete. Evo ovako, pokrenuli ste jako jednu dobru temu. Upravo svi veliki hrvatski političari koji su bili u Saboru i koji jesu sada u Saboru, njihovi bližnji, znači djeca, braća, sestre, su vlasnici Agencija za uvoz radne snage u Republici Hrvatskoj. To je vrlo zanimljiv podatak, da te agencije dobivaju određenu mjesečnu naknadu za svakog radnika kojeg dovedu. Onda imamo ove lakome naše privatnike pojedince koji zaposle takve ljude, strpaju ih u neljudske uvjete da žive i onda ih mi dobijemo kao neku radnu snagu, pojačanje neke mlade radne snage koje nemaju pojma. Ja sve što želim svim tim političarima takozvanima i vlasnicima agencija, kad budu svoje roditelje strpali u starački dom, privatni naravno, privatni, da im upravo ta radna snaga poslužuje mamu, tatu, baku i djeda. Pa da vide kako se odnose prema starim ljudima u staračkim domovima. Ne razumiju jezik, ne razumiju jezik bolesnih, nisu suosjećajni i oni rade tamo kao na nekoj traci, njima je svaki taj čovjek nebitan. Ali vidite, gospodine Ivice, nama se cijelo vrijeme govori, cijelo vrijeme nam se nameće, mi moramo sve prihvaćati, sve voljeti, sve ljubiti. Ok, znači, je li to cijena da mi sve svoje zgazimo, da sve svoje ubijemo, da sve svoje uništimo? Tako je, o tome se radi.
Čekajte. Ko to radi? Pa, ko to radi? Rade velike face iz HDZ-a, SDP-a, Možemo, ove, one stranke. Svi imaju otvorene te agencije. A šta se dešava sa najnezaštićenijim ljudima? Koliko oni trpe, koliko oni pate upravo od takvih koji tobože kroje zakon? A s druge strane, pogledajte šta imaju, radi. Imaju iste plaće i onda si sami dakle, naši hrvatski državljani moraju od svojih plaća plaćati smještaj, hranu. A ovaj je dobio dva obroka, dobio je smještaj. Da. Istu plaću on, kao Hrvat. Pa čekaj, to je, ispričam se, hrvatski državljanin. Tako je, daju im smještaj. Evo ja gledam po Baranji, po ruralnim sredinama. Pa to su mahom neke starije kuće koje je natrpana 6, 7, 8 njih. Velika kaca, ona što se nekad kiselo, kupus ili meso solilo. Oni se kupaju tamo po dvorištu. Ali recimo na Osječkoj autopijacu vidite jednog lika sa turbanom. Vrlo lijepo skupoćeno platno na njemu. Onaj sako i hlače. On ide i 5-6 njih za njima. Mene je toga strah. Šta će ta druga generacija koja bude ovdje? Oni ma ne mora biti druga. Mi ćemo imati 500.000, evo, Hrvatska udruga dakle, poslodavaca, 500.000 stranih radnika do 2030. Ne moramo čekati dugo. A gdje su naši ljudi? Gdje su naši ljudi? Pa našim ljudima nisi ljudi? Htio do jučer dati 700 eura plaću. Dakle, do jučer. Do jučer. Do jučer. I naravno da su naši ljudi ošli van. A kakva je usluga tih ljudi koji pružaju? Ja ne znam je li on ima 17 godina ili 21. Ne znam ni ja. Što mi rekao da ima 21, ime i prezime. Mi ako primamo, ja bi svakog čovjeka primio koji dođe na granicu sa ženom i djecom i zatraži azil. I takvom čovjeku bi pomogao. Ali ovo je sve došlo od odma otkud. Sve jasno. Hvala vam puno. Lijepi vam pozdrav i ugodan vam ostatak dana. Dragi gledatelji, nije cilj, naravno, ne trebamo ni generalizirati, ni mrziti, ni osuđivati nikoga s obzirom ni na vjersku, nacionalnu ili bilo kakvu drugu pripadnost. Ali jednostavno moramo shvatiti, dragi gledatelji i gledatelji, da pravila koja se primjenjuju na sve nas se moraju primjenjivati i na sve druge. Pod izlikom da nema zidara, limara, tesara, radnika i tako dalje. Pod izlikom toga, to nije izlika da se šakom i kapom svakoga uvozi u Hrvatsku na način na koji se uvozi. Neka to službe provjeravaju, ali ima jako puno nezadovoljnih ljudi. I sam sam dobio jako puno poruka od gledatelja koje nemaju pretjerano dobrih iskustava. Ja nisam govorio o nikakvim negativnim iskustvima, ne želim ni na koga bacati bilo kakvu ljagu, jer to nije lijepo, ali možemo jednostavno moliti sve one nadležne, počevši od politike koja odlučuje o svemu, da se jednaka pravila primjenjuju i na sve druge kao i na nas. U konačnici, ako će se i nas izjednačavati kao hrvatske državljane sa stranim radnicima, onda i to isto se pitamo, pa čemu onda sve ovo što sada gledamo, čemu svjedočimo? Svaka čast, ljudi rade, ljudi su došli raditi. Ali nije isto ako je taj koji je došao raditi počinio ili činio nekakva kaznena djela i ako nije činio. Tko radi sada trenutno te provjere? Jesu li, imaju li podatke? Jer evo, kada su došli na mjesto, dojave nisu nikog zatekli, trenutno utvrđuju sve okolnosti, pa ne mogu govoriti koliko je točno ljudi sudjelovalo. To je iz Policijske uprave Zagrebačke, informacija vezano za tučnjavu, postoje snimke na društvenim mrežama, di se lijepo strani radnici mlate u Zagrebu. Kada je došla policija, nije nikog bilo. Kako ćete vi nekoga inaći? Šta? Jedni druge drže, čuvaju. I to je to. Možda bi mi nešto trebali naučiti od njih. Ali evo, na Facebook stranici Osječke televizije također piše, znači ako provjeravaju iz HDZ-a strane državljane koji su dobili dozvolu za posao u Hrvatskoj, onda ispada da su svi pošteni bez kriminala. Onda obavezno treba provjeriti, ali nema šanse. Nažalost, oni će dobiti sve i neće morati ništa plaćati, niti imati neku dokumentaciju. Bitno da nas invalide šalju za svaki papir izvaditi za provjeru. Nisu krivi ti ljudi, kriva je vlada na čelu s Plenkovićem, nismo mi složni, tu treba srušiti vladu, naši ljudi otkaza strane će dobiti posao. Filipe, jao nama ako se to stvarno desi. Žao mi je što ne mogu zvati, imala bih puno toga za reći. Lijep pozdrav.
Poštovanje, gospođo, poštovanje i duboki naklon svim osobama sa invaliditetom, sa tjelesnim oštećenjem. Jako dobro znam što govorite i jednostavno sa svaki papir trebate ići negdje. Trebate ići na koje kakva vještačenja, trebate ići na koje kakva utvrđivanja, na koje kakve komisije i tako dalje. I kako da se vi onda osjećate? Naravno, gdje je nestala prije svega empatija? Pa ne može meni biti preći strani tamo državljanin od mog državljanina. Pa valjda nam na prvom mjestu trebaju biti naši državljani, zato i postoji hrvatsko državljanstvo. Valjda zato, mislim. Kao što i onom u Njemačkoj treba biti važniji njemački državljanin negoli hrvatski. Mislim, to je logično. Još jedan komentar. Naravno da treba postoje ambasade, postoje državne institucije koje to mogu provjeriti, sve je to lako provjerljivo, samo ovdje je u interesu ljudi koji imaju agencije, usko su povezani sa politikom. Eto, tu je problem, ja bih zabranio svakog stranca da radi dok ne nauči kao u Njemačkoj stupnjeve njemačkog, tako bi trebalo i kod nas u Hrvatskoj. Vjerujem da će za 10 godina Hrvatska biti zemlja sa najviše stranih radnika, a naša djeca bježe vanka za boljim životom. Treba dati uvjete našim mladima, iste kao i strancima, i smješta, iste plaće itd. Pozdrav iz Darde. Još jedan, pa naravno u svakoj državi se to provjerava. Onda imamo na odgovor na tome u kojoj zemlji se to strance provjerava. Još jedan pitanje, da li vlasti iz tih zemalja, iz Indije, Nepala i tako dalje, uopće znaju tko su ti ljudi koji dolaze u našu zemlju? Svega tu ima. Još jedan, naravno uvesti prebrojavanje krvnih zrnaca i bojanje bijelaca. Idioti, ako nisi plavo, ko si bijel, odmah na lomaču ili na pečenje. Totalno ste promašili, gospodine, smisa ovoga. Ovdje se ne radi o tome je li netko bijel, crn, žut ili ovakav ili onakav. Ne radi se ni o vjeri ni o naciji. Radi se o tome kako su ti ljudi provjereni, posebno zato što dolazi iz zemalja iz kakvih oni dolaze. I ne možemo uspoređivati njihovo administrativno vođenje zemlje, papirologiju i sve ostalo sa ovim što se vodi, na primjer, u Europskoj uniji, pa i u Bosni i u Srbiji. Još jedan, trebalo bi znati tko su i šta su, ali koliko se može to sve vjerovati i provjeravati. Filipe, mora se raditi na tom da ne dolaze stranci drugih vjera, zato što poslije dolazi do problema kao u Francuskoj. Mene zanima koja je računica dovoditi strane radnike i koliko zarađuju agencije, koliko zaradi agencija, koliko košta prijevoz, smještaj, plaće i kad se zbroji, da li je to više nego što se plaća naše radnike. Ako se kod nas kupuju fakulteti, diplome, zašto ne može i kod njih? Vozači obavezno moraju polagati, ako ne znaju raditi, naučit će i dobiti nogu. Još jedan. Kako recimo provjeriti nešto, recimo školu iz Bangladeša, Nepala, Indije i takvih zemalja, pa oni ni ne znaju da ti ljudi postoje, kupe neke dokumente i evo ih. A kamoli da li imaju SIDU, ebolu, jesu cijepljeni itd. Još jedan. Prije provjere stranih radnika prije ulaska u RH mislim da bi trebalo povećati provjere hrvatskih političara pri ulasku u hrvatsku politiku. Još jedan, naravno da treba još jedan strogo i detaljno sve provjeriti, još jedan takozvani vjerodostojni sa neprijateljima Hrvatske, unijeli su Hrvatsku svako zlo. Još jedan provjeriti, ali kako? Odlično pitanje, slažem se. Još jedan, sigurno čak veće provjere nego kad se naš čovjek zapošljava. Ako se ne budu radile provjere, sigurno će se povećati stopa kriminala. Imamo i naših dosta. Još jedan, naravno, još jedan da, svakako još jedan treba, još jedan obavezno provjeriti. Još jedan, naravno, od kaznenih djela tjeralice i zdravstvenog kartona. Još jedan, majok. Ako ne provjeravaju naše policije, ne treba ni njih. Još jedan, obavezno sve provjerite ko šta su, da li se vodi kazneni postupak kod dotičnih u njihovim zemljama. Još jedan, naravno, treba sve provjeriti od radnika do političara. Još jedan, pitanje, nema svrhe, vlasnici tih agencija za posredovanje, dolazak stranih radnika, gle čuda, su iz visoke politike, kao i vlasnici, to je šefovi lihvarskih agencija za otkup dugova, vidi čuda, usko vezani sa visokom politikom. Pa evo, gospodine, vi ste napisali u TV replici, nema zabranjenih tema, ja vama prepuštam isto da nešto istražite. Svi vi koji pratite nas i naravno i bavite se novinarstvom, između ostaloga, ispitujte i propitujte ovakve stvari, a ne nužno je li netko ima, ne znam, ovo ili ono. Ovo su vrlo važne stvari. U konačnici nemojte lupati glavom u zid kada budemo imali što ćemo imati do 2030. godine u Republici Hrvatskoj, a ispada da ćemo biti europska članica sa najviše stranih radnika već 2030. godine, s obzirom naravno na broj stanovnika. Hvala vam i doviđenja.